nastavljamo s radom. Prijedlog odluke o izmjenama i dopunama Poslovnika Hrvatskoga sabora. Predlagatelj odluke je Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav. U ime kluba Hrvatskih laburista, gospodin zastupnik Dragutin Lesar. Izvolite, molim vas. Poštovani gospodine predsjedniče, kolegice i kolege. Ovako usvojene izmjene Poslovnika, osim usklađivanja sa ustavnim promjenama, u političkom smislu dovest će do toga da će Vlada dominirat nad Hrvatskim saborom. Vlada i vladajuća većina, a oporbena pozicija će biti oslabljena u smislu mogućnosti korištenja različitih do sada raspoloživih metoda parlamentarnog nadmudrivanja. I to je istina. Drugo, izražavam veliko neslaganje s procedurom koja je prethodila prije otvaranja ove rasprave u Hrvatskom saboru. Gospodin Leko, predstavljajući postupak do sad vođen, nije rekao svu istinu. Istina je u tome da jeste predsjedništvo Hrvatskog sabora iniciralo izmjene i dopune Poslovnika i pozvalo klubove zastupnika da se u tekstu koji je tamo usuglašen očituju i svoje očitovanja dostave Odboru za Ustav, Poslovnik i politički sustav, što je nekoliko odbora, ali i nekoliko zastupnika učinilo, a sva ta očitovanja članovima Odbora za Ustav nisu bila data na uvid, uručena ni predana u trenutku kada se na Odboru za Ustav utvrđivao tekst odluke koja je danas pred vama. Iz obrazloženja koje smo za sjednicu odbora dobili, jasno je pisalo da je temeljom poziva predsjedništva Hrvatskog sabora svoje očitovanje odboru su dostavili klubovi zastupnika Hrvatskih laburista, klub zastupnika Hrvatske stranke umirovljenika, klub zastupnika zastupnici Branko Vukšić, Ivan Grubišić, Jakša Balojević, Ruža Tomašić, Damir Bajs. I navedeno je još nekoliko organizacija i udruga civilnog društva koje su mimo toga već ranije se obraćale odboru sa različitim prijedlozima oko promjene Poslovnika. Da su ti dokumenti i ta očitovanja članovima odbora dati u prvoj fazi procedure, možda bi, ne tvrdim da, ali možda bi tekst predloženih izmjena i dopuna bio nešto drugačiji. To je što se dosadašnje procedure tiče. I naravno da moje izraganje nezadovoljstva takvim pristupom su nazvali incidentnim ponašanjem. Incidentno ponašanje je to kada postoji očitovanja, a članovima odbora koji utvrđuju prijedlog odluke nisu dostupna. Nadalje, neću komentirati ono što u prijedlogu odluke piše, osim cijele rasprave koja se svodi na pločice koje nekome smetaju. Meni osobno, pokupite sve te pločice koje ste podijelili, neće mi ni jedna nedostajati, ali većina članova u klubu se protivi ukidanje instituta ispravka netočnog navoda, pa ću podržati odluku većine. Drugo, jesmo li spremni otvoriti raspravu i donijeti politički stav i odluku i da u Hrvatskom saboru, po uzoru na Europski parlament, uvedemo sankcije, kažnjavanje zastupnika koji ne dolaze na sjednice, posebice na dan glasanja. Da li smo spremni tu temu otvoriti i uvrstiti u Poslovnik da saborskom zastupniku se plaća umanjuje x% za svaki nedolazak na sjednicu, a posebice na sjednicu kada je glasovanje. Ako već ne želi sudjelovati u raspravama, predlaganjima, sporovima, obaveza zastupnika da dođe na glasanje svojim glasom utječe na bilo koji način na odluku koja će biti donijeta. Dakle, takva praksa postoji u Europskom parlamentu. Ako se u svemu usklađujemo sa Europom, ajmo se uskladiti s tome i u Poslovnik utvrditi novčano sankcioniranje. Ono čega u prijedlogu Poslovnika nema, odnosno izmjena članka 209. koja je predložena, po meni nosi i po nama u klubu Hrvatskih laburista jedan ogromni rizik. Danas sam čuo dosta čudno obrazloženje predsjednika odbora gospodina Leke. Ponovno sam čitao tekst izmjena i dopuna i ne mogu to prihvatiti. Naime, radi se o povredi Poslovnika. U redu.
želi se smanjiti manevarski prostor zloupotrebi pločice povreda Poslovnika. Međutim, ovdje u Saboru događaju se situacije koje nisu puko nadmudrivanje nego gdje doista može doći do povrede Poslovnika, ne namjerom nego iz nesnalaženja ili neznanja u ključnim trenucima. Pa primjerice, članak 203. do 205. Poslovnika kada se utvrđuje dnevni red. Članak 225. pitanje utvrđivanja kvoruma. Članak 230. eventualni zahtjev za ponovnim glasanjem o točci koji se već glasanje održalo i ograničenja koje tu postoje. Ako klub zastupnika barem neće imati ovlasti tu koristiti povredu Poslovnika i pokušati predsjedavajućeg koji vodi sjednicom navesti na poštivanje Poslovnika i to se odmah ne usuglasi od strane predsjedavajućeg, onda naknadni pravorijek odbora nema nikakvog smisla, nego bi tada trebalo sjednicu prekinuti, u pauzi odmah sazvati odbor i da on donese konačnu odluku. Kakva korist od toga da će odbor za Ustav, Poslovnik 14 dana nakon toga ustanoviti da način utvrđivanja dnevnog reda nije bio po Poslovniku ili da kvorum nije bio utvrđen ili je bio utvrđen onako kako Poslovnik predviđa ako se radi o bitnoj odluci koja u tom trenutku mora biti jasna. Ili pitanje je kojom kvalificiranom većinom, kojom većinom glasova koji zakon u Saboru moramo usvajati. Nama se sve češće događa da Ustavni sud ukida zakone jer ih nismo usvajali predviđenom većinom, bilo pisano u Ustavu, bilo u našem Poslovniku. Osim činjenice da je i na prošlom aktualnom prijepodnevu predsjednik Sabora svakom članu Vlade davao 4 minute za odgovor, što je u Poslovniku predviđena tek kao mogućnost. Dakle, ova mogućnost pretvorila se u pravilo, bez da je član Vlade zahtijevao produženje vremena Poslovnikom, smatramo potrebnim onda u Poslovniku predvidjeti da ako odgovor ministra traje 4 minute, da zastupnik nakon tog odgovora izraz svog zadovoljstva, nezadovoljstva ima pravo 2 minute, ne 1 minutu. Nadalje, da pravo odgovaranja na zastupnička pitanja ministar ima 4 minute samo ako je to zatražio, ne automatizmom. Jer ne vjerujem da su sva pitanja toliko složena da mu trebaju 4 minute. Nemamo dostatno reguliranu situaciju kada mandatar predstavlja program Vlade i Vladu. Po sadašnjem Poslovniku kandidate nikoga se ništa ne može pitati. Zašto ne bi uveli da kandidati, pa i sam mandatar, odgovara na pitanje klubova zastupnika? Čega se tu plašimo? Program Vlade je dokument. Osobnost pojedinog kandidata za člana Vlade je argument, orijentir kojim se zastupnik može služiti prilikom odlučivanja. Dakle, i to predlažemo da bude predmet Poslovnika. Nadalje, na oporbene prijedloge Vlada mora dati mišljenje. Piše u našem Poslovniku, ali ne piše u kojem roku. 2 godine, 3 godine, do isteka mandata. I to se u praksi događa da nedavanje mišljenja na prijedlog oporbene Vlada opstruira otvaranje rasprave. Predlažemo da rok u kojem Vlada mora dati očitovanje je 30 dana, da radna tijela te prijedloge moraju razmotriti u roku od 15 dana od kada su uvršteni u dnevni red, a da predsjednik Sabora prilikom sazivanja sjednice na prijedlog dnevnog reda mora uvrstiti sve prijedloge koje prijedloge zakona dobiju unatrag 15 dana, a ostale dokumente unutar 8 dana. To su naš prijedlog u pola kraći rokovi no što je dosad Poslovnikom predviđeno. Zašto? Hrvatska demokratska zajednica i njena koalicija do maksimuma je 8 godina koristila praksu da oporbeni prijedlozi su čekali da se uvrste u dnevni red u prosjeku 1,5 godinu, pa još 6 mjeseci da Vlada da mišljenje i još 4 mjeseca da radna tijela otvore raspravu, daju svoje mišljenja kako bi se stekli uvjeti da se
i na plenarnoj sjednici otvori rasprava. Ako nam je doista stalo do digniteta i ugleda Sabora takva praksa mora biti odmah Poslovnikom onemogućena i prijedlozi zakona i ostalih dokumenata koje dolaze iz oporbenih redova moraju imati zaštićene rokove i mehanizme, a ne može to ovisiti o volji bilo onoga tko utvrđuje prijedlog dnevnog reda, bilo pogotovo ne Vlade koja opstrukcijom i na taj način opstruira parlamentarnu raspravu i oslabljuje poziciju oporbe. To je minimum poštenja i korektnosti vladajuće većine prema oporbi da na taj način dozvoljava, omogućava, a u Poslovniku moraju biti propisani zaštitni rokovi kojih do sad ili nemamo, dakle pa zbog toga dolazi do manipulacije, ili naprosto su toliko dugi da od predaje prijedloga zakona do njegovog uvrštavanja na dnevni red prođe i nekoliko mjeseci. I završit ću sljedeće. Prekidanje sjednice dulje od 7 radnih dana trebalo bi onemogućiti kao nastavak i tada preći na sazivanje nove sjednice. Jer ti manipulativni potezi prekidanja sjednice pa nastavak za 3 tjedna, 4 tjedna imaju samo jednu funkciju. Onemogućiti sazivanje nove sjednice radi aktualnog prijepodneva. I na taj način dolazimo u situaciju da u toku jedne kalendarske godine Sabor ima 5, 6, eventualno 7 aktualnih prijepodneva. Sjednica može trajati 3 mjeseca kad je jednom sazvana, ali prekid dulji od 7 dana mora biti uvjet za sazivanje nove sjednice kako bi se na taj način vladajuća većina i vlada prisilila da odgovaraju na oporbena zastupnička pitanja. Sve ovo što sam, pa i još neke druge stvari sada iznio, naš klub zastupnika dao je svom očitovanju Odboru za Ustav, koji nažalost o tome nije ni raspravljao, a možda bi neka od ovih rješenja bila već i u samom prijedlogu. I završno. Ponovno pitam, ako nam je cilj promjene Poslovnika i ako je tvrdnja da one pločice zžiftiraju građane i umanjuju ugled i dignitet Sabora, razlogom, jedan od razloga promjene Poslovnika, onda građani negoduju kad vide polupraznu dvoranu, pa čak i onda kada je glasanje. Zašto u Poslovniku ne unijeti odredbu financijskom kažnjavanju članova Sabora, zastupnica i zastupnika koji ni minimum svojih obaveza ne izvršavaju?